Svako dijete uči iz svoje okoline i razvija se kroz interakciju sa svijetom oko sebe. Općenito kod svake djece, kako djece urednog razvoja, tako djece s teškoćama, njegova prirodna okolina su njegova obitelj i vršnjaci, time mislimo na predškolske ustanove. Ono što je vrlo bitno je sustavan rad sa roditeljima, zato što život u obiteljskom domu, ali vrtićkom okruženju omogućava rutine što zapravo predstavljaju repetativne prilike za učenje. Za djecu i zbog toga nam je vrlo bitno osigurati poticajnu okolinu kako bi dijete uspjelo razviti sve svoje potencijale. U skladu s tim odlazili smo u vrtiće diljem županije gdje smo održali radionice za odgojitelje kako bi se osnažili odgojitelji, kako bi im se dao jedan od dodatnih alata za rad sa djecom s teškoćama u razvoju. Prilikom pripreme i odlaska djeteta s teškoćama u vrtićku skupinu također je vrlo bitno i pripremiti njihove vršnjake i u skladu s tim su organizirane senzibilizacijske radionice kako bi zapravo djecu urednog razvoja potaknuli na uočavanje različitosti, prihvaćanje i na specifične načine komunikacije djece s teškoćama u razvoju kako bi zapravo u skladu s tim dobili potpunu integraciju i inkluziju djece s teškoćama.